Protekle nedjelje, posljednjeg dana srpnja, održana je Medulinska noć, fešta sa više od pola stoljeća tradicije, iz kojom Medulinci žele i danas povratiti stari sjaj prave pučke fešte. Također, to je dan kada ujedno slave Svetog Jakova, zaštitnika svoje župe. Posebnost ovogodišnje Medulinske noći je u tome što se nakon više od 10 godina u sklopu manifestacije održao Brudet Kup, u kojem su kuhače ukrstili predstavnici svih mjesta, odnosno mjesnih odbora općine Medulin. Natjecanje je u tome koje će mjesni odbor biti, ali ja moram reći mjesto općine Medulin, skuhat najbolje tradicionalno medulinsko jelo brudet. Ko je u žiriju? Evo, u žiriju imamo ovdje sa strane, imamo Ana Mariju Dobrovac, koja je inače završila American Culinary Institute, dakle stvarno referenca što se tiče kulinarstva. Naša šefica, znači, sa puno staža i visokim renomeom. Imamo gospodina Filipa Deltina, koji je mislim da je suvlasnik zapravo brenda Morski pjat, i imamo gospodina Tomislava, koji je vinkoranski majstor za brdet, koji je kuhao vinkoranu na Morskom pjatu. Koliko ima natjecatelja, ako znam? A evo, imamo 7 ekipa. Koliko je mjesnih odbora, toliko je ekipa, konkurencija jako oštra i bit će to baš zanimljivo da vidimo koje mjesto kuha najbolji brodec. Što je nagrada? Nagrada, evo, za nagradu će dobiti umjetničko djelo, statua Šampjera, koji je inače simbol naše Medulin Rivijere, akademskog kipara Alije Rešića, i dobit će uz to jednu baksu Medea vina, znači medulinskog vina iz vinograda koji se nalazi kraj Ševa na unutar općine Medulin, i dobit će prigodni poklon paket sardina, također medulinskog brenda Hook & Cook. Redoslijed Brudet Kupa je sljedeći. Prvo mjesto pripalo ekipi Vinkuran Vikinzi, drugo Premantura Punta i treće Medulin Istok Inčuni. Sav prihod od Brudet Kupa namijenjen je dobrovoljnom vatrogasnom društvu Medulin. Za glazbu na Medulinskoj noći bili su zadrženi The Sixth Edition te 4 tenora, s tim da su ovi potonji zbog bolesti jednog člana ovoga puta nastupili bez njega. Organizator Medulinske noći je turistička zajednica općine Medulin, a partner općina Medulin.